I kako smo i najavili, nakon 10 godina pregovaranja Hrvatska je 1. srpnja 2013. postala punopravnom članicom Europske unije. Slavimo 5 godina našega članstva. 5 godina zajedništva, kažu nije krizna 7. godina veze, tako da ćemo čuti što ima dobroga, što ima naravno i lošega, što nas očekuje u budućnosti, u društvu naših gošći koje su se odazvali ovom pozivu. S nama su Andreja Metelko-Zgombić, državna tajnica u Ministarstvu vanjskih poslova. Dobro vam jutro. Dobro jutro. I naša zastupnica u EU parlamentu, gospođa Ivana Maletić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Naše dame, je se ugodno osjećate u našem studiju? Naravno, uvijek. Hvala vam što ste nam došli. A sad krećemo onda srećete da to promijenimo. Kako bismo naravno prokomentirali ovih 5 godina zajedništva i zadovoljili i one koji su još uvijek skeptični i ljude koji kažu da je to jedna dobra stvar. Jesmo li uopće trebali ulaziti u Europsku uniju iz vašeg osobnog iskustva? Kratko. Ja bih rekla apsolutno. Ja mislim da svaki dan se to iznova potvrđuje. Iako naravno ulazak u Europsku uniju koji pruža velike slobode, a onda daje naravno i veće izazove, predstavlja određeni problem za mnoge, ali Europska unija je definitivno najuspješniji projekt mirovni, ako hoćete razvojni, i kao dio Europske unije Hrvatska i njezini građani stvarno imaju pravu mogućnost razvijati se, živjeti u miru i razvijati se svoje sposobnosti i interese. Gospođo Maletić, u ovih 5 godina za sve one koji su bili za i za one koji su bili protiv, bilo bi možda dobro napraviti rekapitulaciju onoga što smo mi dobili, a što smo pak dali Europi. Pa kad pogledamo koje su prednosti ulaska u Europsku uniju, definitivno je to jedinstveno tržište na kojem smo mi ravnopravni partner, potpuno slobodni i možemo se slobodno kretati kao pojedinci, a kao poduzetnici sudjelovati i participirati na tom jedinstvenom tržištu. To je jedna od najvećih prednosti. Tržište od 500 milijuna potrošača koje se otvorilo i našim poduzetnicima. Naravno da to samo po sebi ne znači da ćemo biti uspješni, jer poduzetnici moraju biti konkurentni, moraju biti tehnološki dobro pozicionirani, modernizirani. Na puno procesa moramo sami raditi da bi onda na tom što nam se otvorilo zaista bili i uspješni, ali i za to dobivamo pomoć ponovno iz Europske unije, iz europskog proračuna preko fondova, i kad tu podvlačimo crtu vidimo da smo u pozitivnim odnosima, znači više dobivamo nego što dajemo, ali naravno to za Republiku Hrvatsku i mora biti tako, zato što smo u odnosu na ostale države članice jedna od najnerazvijenijih, i čak bi taj odnos koliko više dobivamo u odnosu na uplate trebao biti 4 do 5 puta veći, i to u budućim razdobljima očekujemo kad se naravno zahukta potrošnja i korištenje europskih fondova, što je sad zadnjih godina zaista i pokrenuto. Kad zaista taj odnos bude tako 4 do 5 puta veće ono što dobivamo od onog što uplaćujemo, to će se i značajnije osjetiti u svakodnevnom životu. Projekti će biti vidljiviji jer znaju sad naši građani reći nekako ti EU fondovi su vam još uvijek dosta koji eti, svi o njima pričate, mi ih ne vidimo, iako evo sad vidimo već i neke projekte poput Pelješkog mosta ili željezničke pruge. Dugo nismo ulagali, sad ipak zahvaljujući europskim fondovima to možemo. Naravno, obnova kulturnog bogatstva, u gradovima različiti poduzetnički centri, škole, novi programi. Sve to nekako ide i pod utjecajem samih ne samo novaca, nego i politika koje se vode na razini Europske unije. Koliko smo novca uspjeli povući iz Europe? Pa, za sada smo u plusu ukupnom 1,2 milijarde eura. Kad se gleda taj neto odnos uplata i povlačenja, ugovorili smo od ove ukupne omotnice koja iznosi 10,7 milijardi eura, 45%, dakle skoro na 5 milijardi smo. Zadnje 2 godine zapravo ugovaranje za 3 puta se povećalo u odnosu na prethodno razdoblje, što pokazuje da su trendovi pozitivni i dobri i da Hrvatska zaista može i više i bolje. Ne možemo biti zadovoljni sad 2018. s rezultatom od 45%, ali u odnosu na prije je zaista veliki skok
i nadam se da će u sljedećem razdoblju onda doći još dodatno do 2020. da ćemo imati ugovoreno sve, jer to je ono što nam treba da bi zaista iskoristili te prilike evo iz ovog dijela, ali ima i puno drugih prilika naravno koje se otvaraju na tržištu Europske unije. U Europskoj uniji sve je puno ugovora. Jedan ugovor je bio pokretač tog našeg zajedništva prije puno godina. Međutim, zanima me gospođo Metelko-Zgombić, s obzirom da Europska unija nije samo povucimo nešto novaca iz europskih fondova, prepišimo puno od Poljaka jer njima odlično ide, barem prema posljednjim rezultatima, nego je to jedan stvarno složen proces. Ponekad se ljudi stvarno istinu pitaju kako to može funkcionirati. Toliko različitih naroda, različitih interesa, prožimanje vojske, policije, ne samo ekonomije. Pa recite nam, molim vas, koliko je u stvari to prožimanje? Osjetite li vi to u svakodnevnom radu? Mora li se sve prevoditi na sve jezike Europske unije? Kakva je komunikacija? Koliko je u stvari zahtjevno dogovoriti bilo što? Da, zaista Europska unija je na neki način omogućava svakoj državi članici promovirati svoje interese, štititi ih, a za to je potrebno, kada nas je 28, jedan složeni mehanizam. I naravno sudjelujemo na sastancima vijeća, predsjednik vlade na sastancima Europskog vijeća i tamo se raspravljaju pitanja od interesa za Europsku uniju kao cjelinu, ali za svaku državu članicu. Hrvatski jezik, naravno to možda dobro je podsjetiti, postoje službeni jezik Europske unije, mi dobivamo dokumente na hrvatskom jeziku, mi možemo i pisati pisma, dopise na hrvatskom jeziku i to je jedan od oblika i čuvanja i potvrde identiteta i hrvatske kulture, hrvatske baštine, hrvatskog jezika. Dakle, na mnogim područjima se državama članicama omogućava zaštita interesa. A sada, znajući vremena u kojima živimo, kada uz gospodarski rast koji ipak omogućava Europska unija kao najrazvijenije gospodarsko područje, imamo ove velike izazove s kojima se susreće cijeli svijet, dakle od klimatskih promjena, zaštite okoliša, migracija i upravo kroz zajednički rad Europske unije, država članica, najbolje se može i odgovoriti na takve izazove. Evo sad, zadnje je bilo Europsko vijeće gdje su predsjednici vlada vrlo detaljno razgovarali kako naći pravi odgovor na migracije, razgovara se o tome kako će se pomoći zemljama izvora, kako bi se smanjio taj pritisak, a dakle oni ljudi koji dolaze, oni bi imali odgovarajući tretman, odgovarajuća prava bi bila zaštićena, ali na način da se onemogući ilegalne migracije. Ono što moramo napomenuti je da smo mi majstori improvizacije i gašenja požara. Nekad u predviđanju napravimo greške u koracima. Prvi postulat Europske unije je uvijek bila mobilnost, koja je zvučala uvijek sjajno, međutim za male države i male narode to predstavlja ogroman problem što se sada najviše vidi. Gospođo Maletić, kako možemo komentirati? Je li ta mobilnost nešto što smo trebali predvidjeti pa malo bolje utjecati na to podižući hrvatsko gospodarstvo da ljudi ostaju ili je sasvim prirodno da ljudi odlaze za boljim prilikama u nadi da će se jednom vratiti? Naravno što su bolji uvjeti života, što je kvalitetnije okruženje u državi članici, recimo dakle u Hrvatskoj, onda je uvijek bi bilo prisutno to da mladi posebno žele otići u druge države članice, vidjeti, malo iskusiti taj njihov stil i način rada i života, ali onda je velika vjerojatnost da bi se jako brzo i vratili. Dakle, nama se sad dogodio ovaj prvi val da su mladi kroz Erasmus, kroz različite druge prilike koje su dobili u Europskoj uniji, otišli, vidjeli i nažalost ostali. I sad imamo dakle pred sobom taj izazov da u Hrvatskoj podignemo standard, uvjete rada, uvjete života, razvoja karijera, da te mlade ponovno vratimo. Moramo otvoriti svoja vrata ne samo svojim mladima koji su otišli, nego isto tako i talentima iz drugih država i da ih privučemo u svoju zemlju, a imamo zaista dobre pretpostavke za to jer smo mi lijepa zemlja. Mi smo zemlja s kojom se zaista možemo ponositi. Ja u Europskom parlamentu, u bilo kojoj instituciji, kad kažem da sam iz Hrvatske,
Pa nema onog ko ne kaže wow, blago vam se, kako prekrasna zemlja, mi smo bili, tamo bi živjeli, vi ste prekrasni, narod je predivan. I oni se zapravo čude, pa kako to je to moguće da Hrvatska, kad ja kažem po razini razvijenosti da je samo Bugarska ispod nas, oni ne vjeruju. Oni kažu, ma nema teorije. Bilo bi divno te sve mlade vratiti natrag u Hrvatsku, zato što i naše perspektive su nam važne u budućnosti. Kako vidite Hrvatsku u narednih 5 godina? Kroz Europu, europska događanja, svjetska događanja. Upravo, evo, mislim da je to prilika da kažete vaša mišljenja i podijeliti ih s nama. Evo, možda reći u narednih 5 godina doći će i 2020. godina kada će Hrvatska predsjedati Europskom unijom i to je jedan veliki izazov za cijelu Hrvatsku, za hrvatsku administraciju, za naše razne institucije. Međutim, to će biti izuzetna i prigoda predstaviti se, pokazati zaista koliko možemo kad se dobro pripremimo i kad znamo što hoćemo. Mi sad već sada usko surađujemo sa Rumunjskom i Finskom koji su sastavni dio, koji će imati predsjedanje tijekom 2019. godine. Razrađujemo prioritete. Vlada Republike Hrvatske će i usvojiti prioritete hrvatskog predsjedanja krajem 2019. godine. O tome će se povesti i jedna šira rasprava, tako da će svi imati mogućnost istaknuti što bi voljeli, na čemu bi trebala Hrvatska ustrajati tijekom našeg predsjedanja. Mi razmišljamo o tome da svakako to bude kako potaknuti gospodarski rast i razvitak, zapošljavanje mladih, pa onda ona povezanost, takozvana connectivity na engleskom, što znači dakle i transportna, infrastrukturna povezanost, jer kad malo pogledate na kartu godinama, da ne kažem desetljećima, je nekako Hrvatska bila zaobilažena, ipak bila na jednoj periferiji. Sada, kao članica Europske unije, ima puno pravo i mogućnost traži da bude ispresjecana svi tim transportnim pravcima, dakle, uključujući i energetske pravce i na tome ćemo također ustrajati. A onda, ako još mogu slobodno reći, i sigurnost će nam svakako biti visoko na prioritet tijekom našeg predsjedanja, kako unutarnja, vanjska, a onda naravno i odnose sa susjedima, odnosno jugoistokom Europe, kojem želimo isto otvoriti put da se transformira kako bi se stekli uvjeti i za njihov ulazak u Europsku uniju. Vi ste još htjeli nešto dodati? Da, pa čeka nas nova omotnica, tako da ćemo imati još dodatna sredstva za pojačati svoje gospodarstvo. Ono što je važno je ta transformacija obrazovnog sustava koji se mora modernizirati da bi onda gospodarstvu dao vjetar u leđa. Mi imamo već poznate marke, dobro brendirane, pozicionirane u svijetu i u Europskoj uniji, poput Froda, znači Ivančica d.o.o., poput Rimac automobila, možemo se svugdje ponositi. Mi smo na mapi Europe prepoznati kao inovatori zahvaljujući Rimcu, poput Jadran-Galenskog laboratorija, znači imamo čak i farmaceutsku industriju koja je prepoznata, Prostorija, industrija namještaja. Dakle, nije da nemamo, mi imamo potencijala, samo se moramo te naše redove zbiti, uložiti u te naše igrače koji mogu biti vertikalni, prepoznati na međunarodnom tržištu, uz sebe vezivati male poduzetnike, male i srednje poduzetnike, pitati njih što vama treba. Jednom Rimcu trebaju obrazovani ljudi, ne znam, na Stanfordu, pošaljimo 1000 ljudi, vratimo ih da mogu raditi kod njega, da on ima tu radnu snagu i potencijal, pa onda razvijajmo usput i sva sveučilišta da budu poput Stanforda, da se mogu pozicionirati. To Hrvatska sve može. Nije ništa nemoguće, samo zaista moramo raditi zajedno, biti povezani. Ja sam baš napravila i 5 malih publikacija na različite teme. Ove prve 2 su izašle o mladima u Europskoj uniji, što sve mogu, poduzetnicima, što se sve može. Idu sljedeći tjedan lokalne jedinice, plus mali priručnik o pripremi i provedbi EU fondova i mali jedan pregled što smo do sad sve napravili. Dakle, to je 5 publikacija koje pokazuju da smo napravili jedan dio posla, ali da sad zaista ono najviše i najbolje je pred nama i da to moramo iskoristiti. Ne smijemo više pustiti vremenu da prođe, a da mi nismo iskoristili prilike. Točno tako, lijepo ste to rekli. Veliki potencijal je i naše iseljeništvo. Ovih dana puno je naših Hrvata u domovini. Mi ćemo sada krenuti svi zajedno put Osijeka, jer tamo je 3. kongres, iseljenički kongres, kojima je danas naš Hrvoje Šimunović.
Vama hvala lijepa na gostovanju i lijep i ugodan večerašnji koncert i sutrašnja proslava. Hvala vam. Lijep pozdrav iz Osijeka. Da, ovdje je na Ekonomskom fakultetu u tijeku 3. Hrvatski iseljenički kongres, a jedne od glavnih tema su kako spriječiti iseljavanje radno sposobnog stanovništva. U ime organizatora s nama je gospođa Tanja Trošelj-Miočević. Pa evo odmah pitanje, zašto se ljudi iseljavaju iz Hrvatske? Dobar dan, iseljavaju se iz razloga što nemaju uvjete za rad adekvatne. Tako recimo radnička prava, ljudi koji nisu u društvenom sektoru, možda nisu dovoljno visoka, nisu dovoljno visoke plaće, ne previsoke, zadovoljavajuće. Isto tako odlaze i ljudi koji imaju solidne plaće, visokog obrazovanja, ali žele svoje produktivno vrijeme najbolje bolje iskoristiti tamo gdje su cijenjeniji. Percepcija je, što je jako loše, što se kroz medije provlači da ovdje nije dobro, da nema perspektive u Hrvatskoj, što zapravo nije točno i to trebamo mijenjati. Sigurna sam da promjene možemo pokrenuti sami. A i naravno država je ta koja kroz svoje projekte, kao što je recimo Croaticum, to je priča o učenju hrvatskog jezika koje je Središnji državni ured za Hrvate van Hrvatske provodi za djecu povratnika, odnosno djecu iseljenika iz cijelog svijeta. Imamo po tome, to je zapravo način da se, to je sad opet veza za iseljeništvo i tema ta, znači nekako se potiče povratak ljudi, odnosno kroz učenje stranog jezika, približavanje iseljenika. Hvala vam najljepša. Evo, bit će puno tema na ovome kongresu, imat ćemo, sigurni smo, razloga još puno razgovarati o ovome, a jedno od pitanja koje će se, sigurni smo, postavljati je kako spriječiti iseljavanje iz Hrvatske. Lijep pozdrav iz Osijeka.